Večeras je u Širokom Brijegu organiziran sastanak predstavnika Udruge zaboravljeni branitelji podružnica Grude, Posušje i Široki Brijeg te Udruge zaboravljeni branitelja ŽZH. Razlog za večerašnji sastanak je razjašnjavanje nekih činjenica okolnosti vezano za zadnje prosvjede u Federaciji Bosne i Hercegovine 28.2. u kojima su učestvovali i Udruga zaboravljenih branitelja ŽZH sa svojim podružnicama. Znači, 10.2. u kampu Heroja u Sarajevu je bio sastanak predstavnika razvojačenih branitelja obje komponente armije i HVO-a, gdje su donijeti određeni zaključci. A glavni zaključak tog sastanka je bio kako će razvojačeni branitelji 28.2. blokirati Federaciju Bosne i Hercegovine ukoliko se ne zakaže hitna sjednica do 28.2.2010. do 10 sati. U tom smislu zaključci su donijeti ovakvi. Da će razvojačeni branitelji blokirati prometnice, Sarajevo, institucije, granične prijelaze. Svaka na svoj način, znači jedna od potpisnica rezolucije iz određenih županija, ona će na svoj način odlučiti što će i kako će blokirati. U tom smislu ovdje imamo predstavnike tri općine, podružnice, Posušje, Grude, Široki Brijeg i Udruga zaboravljenih branitelja ŽZH. Radi svekolikog zanimanja javnosti, radi raznih dezinformacija koje su se pojavile u medijima, o nekim izdajama i drugim stvarima, večeras ćemo prvo dati riječ gospodinu Vjekoslavu Dragoju, da on nama i javnosti pojasni kakve su odluke Udruge zaboravljenih branitelja podružnica Posušje u svezi dogovora zaključaka iz Sarajeva. Dužni smo napomenuti kako on na tom sastanku nije bio zbog opravdanih razloga, ali jako dobro upoznan sa zaključcima iz kampa Heroja, pa ćemo sada dati riječ gospodinu Dragoji da nam kaže što je i kako odlučila podružnica Posušje sa većinom svojih članova, a koliko ja znam, sjednica je bila u vas 26.2. u Posušju. Izvolite, Vjekoslav. Evo, ja sam Vjeko Dragoja, predsjednik podružnice Posušje. Kao što je kolega Vlado je rekao, sudjelovao sam na skoro svim sastancima vezano na koordinaciji udruga Armije Bosne i Hercegovine i HVO-a. Što se tiče same kronologije, evo ja ću nastaviti ukratko da kažem šta je se točno dešavalo. Naša praksa iz dosadašnjih planiranja i razgovora i dogovora prije nekakvih odluka, znači tu je se radilo, ne može se reći o odlukama konačnim. Na tim sastancima sa pripadnicima armije Bosne i Hercegovine i drugih udruga, tu se razgovara uglavnom o prijedlozima. Tu se iznose prijedlozi. Opće je poznato da je naša praksa da mi konačnu odluku donosimo tek kada se održe sjednice naših podružnica. Znači, mi se u svakom slučaju držimo statuta, propisa i zakona. Znači, šta većina naših članova u određenoj podružnici odluči, onda mi to prihvatamo. Znači, sve odluke, u stvari svi prijedlozi koji se donosili u kampu Heroja u Sarajevu ili bilo gdje, ili bilo u kojoj godini prošlo ili zadnje dvije godine, znači, kad god se pripremao ili razgovaralo o nekom prosvjedu, obično se kod nas tako dešava. Znači, niko nema pravo nekome narediti, niti ja mogu svojim članovima narediti, jer se moram držati statuta, kamoli da se petljam i miješam u rad drugih podružnica, jer to jednostavno nije dozvoljeno i nije moguće. Što se tiče odluke, u stvari prijedloga, koji su doneseni u kampu Heroja, ja sam bio možda ne na tim prvim odlukama, u stvari prijedlozima, nego na zadnjim sam bio. Niko sebi ne može uzeti za pravo, bilo koji predstavnik armije BH ili HVO-a, u ovom slučaju Drago Grbavac ili bilo ko, Vjeko Drago ili Vlado Marušić, niko ne može odlučiti u ime tisuća branitelja dok se ne održe sjednice tih podružnica. Znači, tu se može prijedlog iznijeti. Znači, nakon tog iznošenja prijedloga, mogućnosti,
održavanja mirnih prosvjeda krenulo se sa održavanjem sjednica po općinama. Općina Posušje ili podružnica Posušje, Udruga zaboravljenih branitelja, je održala svoju sjednicu. Bilo je iznešeno svi ti prijedlozi koji su iznešeni bili u Sarajevu, u kampu heroja. Moje članstvo u Posušju, naše članstvo, nije odredilo i odlučilo da ide na blokadu granica i to je za nas zakon. I mi to moramo svi poštovati, što se tiče podružnice Posušje. Bili su određeni, u stvari, i drugi neki predloženi prijedlozi i naši ljudi se odlučili za prosvjede u pokretu. Prosvjede u pokretu imaju i mogu imati više značenja. Znači da se mogu se ljudi u određeno vrijeme pojaviti na određenom mjestu i tako mijenjati neke pozicije i skretati pažnju na svoje probleme. Dogovorili smo mjesto sastanka, zborno mjesto i naravno da u konačnici odluka ovisi o broju ljudi koji se odazove. Pošto je zima i veliki minusi bili, ljudi se skupili u kasnijim satima, bolje rečeno oko 11 sati prije podne. I tada je se donijela ta nekakva odluka, znači nastavili smo tu odluku koja je bila na sjednici, prosvjedi u pokretu, onda smo pokušali odrediti gdje. Čuli smo se sa ostalim podružnicama i općinama kakav je odaziv u ljudstvu i šta konkretno da uradimo, jer uvijek radimo zajednički i uvijek radimo u koordinaciji. Tako da je ta odluka bila usuglašena sa ostalim općinama i podružnicama da se, pošto nije se nigdje blokiralo ni granični prijelazi, nismo imali neke informacije točno sve šta je blokirano, ali smo sigurni bili da nisu granični prijelazi. Tako da neki prijedlozi od strane podružnice Ljubuški su bili da oni idu na granični prijelaz Bijača, međutim na sjednici u Širokom Brijegu, to ćemo kasnije reći predsjednik podružnice Široki, Drago Grbavac je rekao, ako ne bude nigdje granica blokirana, nećemo ni mi. Znači to je istina, zato ima nekoliko desetaka svjedoka, a mislim da ste vi to snimili. Ja bi ovom prilikom i pozvao vas, ako imate taj prilog, barem taj isječak, gdje se to jasno čuje, da vi to i objavite u ovom prilogu koji sada radite. Znači, kad smo se mi skupili, odredili smo, čuli smo se, iskoordinirali, da se nađemo u Širokom Brijegu kod križa i da onda odlučimo, da vidimo koliko nas ima, šta ćemo dalje. Kad smo se našli kod križa u Širokom Brijegu, odluka je bila da idemo pred županijsku vladu u Širokom Brijegu. Što smo i učinili. Iđući do pješice, do zgrade županije, razgovarali smo, ne znamo da nas ima neko primit, jer smo znali da je taj dan Juncker u Sarajevu, pa vjerovatno nema nekoga. Onda je neko rekao da probamo nazvati našega ministra, Mladena Begića, što smo i učinili. Zovnili smo, naš ministar je se rado odazvao i nas je primio, bilo nas je možda oko 50-ak ljudi, nisam točno brojao, ali imaju slike, može se utvrditi broj. Gdje nas je primio i gdje smo razgovarali kako pomoći i koji su naši zahtjevi, uputili smo nekoliko pitanja, sve to medijski zabilježeno. I tu smo, kako bih rekao, došli do nekakvih spoznaja i zaključaka, da zaista i županijska i općinska razina, isto kao i federalna, puno može toga učiniti za razvojačene branitelje. I tu smo nekakve okvire dogovorili za buduće korake što se tiče županijskog ministarstva ili vlade županije naše, u kojem smislu bi mogla ona pomoći izići u susret razvojačenim braniteljima. I taj prilog je, znači sve je bilo medijski snimljeno i zapisano. Ne bi sad puno o tome, uglavnom, ja sam vam sad rekao, znači, kako to u biti funkcionira, kako se donose odluke, ko koga tu predstavlja i ko u čije ime može govoriti. I naravno, eto, odluka podružnice Posušje, tako je bila, a čućete dalje sad i odluke u ostale dvije podružnice kako se donijela. Sada bismo postavili pitanje Zvonki Braću, predsjednika Udruge zaboravljenih branitelja podružnica Grude, vezano za njihovu odluku u Grudama
i napade, odnosno imputacije na njega i na njihovu podružnicu, kako su umeđu vremenu promijenili svoju odluku o blokadi granice Bijača, od Gorica, oprostite, da nam sve to pojasni kako bi javnost točno znala sve okolnosti na njihove odluke i promjenu blokade graničnog prilaza Gorica, imajući u vidu kako je na toj sjednici donesena odluka tijesnom većinom prisutnih članova da se blokira granični prijelaz Gorica. Izvolite, Zvonko. Ja sam Zvonko Bradić, predsjednik znači Gruda, u podružnice Grude zaboravljeni branitelji, i kod mene je bila prva sjednica, znači kod nas u Grudama, u vezi zaboravljenih branitelja, prva sjednica znači od ove tri, gdje je odlučivano kako i gdje će se blokirati onaj putevi, jer u kampu je rečeno institucije ili putevi. I kod raznih prijedloga, bilo je prijedloga da se ide i na Goricu, o tom je bilo i nekva glasovanja, uglavnom glasovanje je odlučeno da se ide na granicu, većinom, većina je bila za granicu, Gorica. Ali smo na toj sjednici na kraju rekli, nije na toj, nego i prije kad se dešavalo, znači u nas je najmanji broj članova, daleko manji nego Grude i Široki i Posušje, uglavnom, ajmo reći, podružnica Grude i Široki, ne zna imaju li članova koliko Posušje, rećemo. Vjerojatno nemaju. Znači, obe podružnice Grude i Široki nemaju članova koliko Posušje, aktivno. I tu je dogovoreno da ćemo se o tom još očitovati zajedno, znači, kad održimo sjednicu u Posušju i u Širokom. Iza toga je bila sjednica u Posušju, gdje smo bili prisutni i bilo je iznešeno nekog predloga, gdje je većinom članova odlučeno da će biti blokada u pokretu. Iza toga je bila sjednica u Širokom Brigu i u Širokom je odlučeno isto tako da će biti znači, zaključeno da će biti blokada u pokretu. I da smo i tu potvrdili da zajedno odlučujemo o tome. I nakon toga je došao dan 28. I znači opet smo rekli na kraju, znači to jutro kad ljudi dođu, vidit ćemo koliko imamo članova, pa ćemo dalje dogovoriti kad se nađemo. I zato kad smo se našli, znači dana 28. u Širokom Brigu kod križa, onaj, i tu su došli, znači izgleda daleko najmanji broj članova, tu su bili i Posušje i Široki Brig, gdje je odlučeno da idemo do zgrade Županije Zapadno-Hercegovačke. I tamo je dalje bilo sve medijski, kako je reka Vijeko, popraćeno, tako da nema potrebe to objašnjavati, znači sve se može pogledati. Sad bismo postavili pitanje Juri Bobanu, tajniku Udruge zaboravljenih branitelja podružnica Grude, vezano za promjenu odluke koja je donešena na njihovoj sjednici o blokadi graničnog prijelaza Bijača, jer je sutradan nakon odluke u Posušju o blokadama u pokretu Širokog Brijega, podružnica Grude promijenila svoju odluku o blokadi graničnog prijelaza Bijača, pa da nam on, pošto je tajnik iz prve ruke javnosti nama, kaže razloge zašto je podružnica Grude, Udruge zaboravljenih branitelja, promijenila svoju odluku o blokadi graničnog prijelaza Gorica. Izvolite, Jure. Sve bi vas lijepo pozdravio. Ja sam Jure Boban, tajnik Udruge zaboravljenih branitelja podružnice Grude. Ovom prilikom bi iskazao da je na sastanku u Grudama donešena odluka većine ljudi da se ide na granični prijelaz Gorica. Međutim, to je održana prva sjednica. Pošto smo poslije išli na sjednicu Široki Brijeg i Posušje, u Širokom Brijegu i Posušju je donešena odluka da se ne blokiraju granice, da se ide u prosvjede u pokretu, međutim, pošto mi nemamo ljudstva za blokiranje granica, mi smo donijeli odluku da idemo sa Širokim Brijegom i Posušjom, pošto koordinirano uvijek radimo tako da idemo sa njima u blokadu, u prosvjede u pokretu. Međutim, dolazi do nelagodnih prozivki,
gdje se mi prozivamo da smo izdajnici, da smo izdali Ljubušake, što nismo, jer niko ni za jednu područicu ne može donositi odluke ni naređivati, što je iznio i Vjeko Dragoja, i to nećemo dozvoliti. I to nismo nikad dozvoljavali u koordinaciji sa ove dvije područice smo radili uvijek i radit ćemo uvijek. Evo, toliko od mene. Ako je donešena odluka gore u šatoru, u kampu, da će oni blokirati granice, mi trebamo svoje ispuniti, a oni svoje. Normalno, bit ćemo u komunikaciji, nećemo upasti u zamku kako smo upali zadnji put, kako smo, kaže, ja uvijek kažem, no, uči se ali najgore se uči na svojim greškama. Nećemo, ako mi sami budemo blokirali, mi nećemo, dostat ćemo i mi. Nije to samo naš. Ali ako će blokirati, kako ja imam informacije, Sarajeve se blokirati, Konjići se blokirati, blokirat će se gori Orašje. Eto, već to ovi iz Bihaća će doći u Sarajevo pomoć blokirati. Znači, to nije više jedna županija, nego više županija. Mi imamo isto informacije da iz policije u nas, u Ljubuškom, vjerojatno ne znam kako je u vas, stanje, da će oni nam zabraniti, jednostavno nam spriječiti da dođemo na Biječku. Ali mi znamo puteve kroz Gaje, mi znamo puteve preko Čapljine, mi znamo puteve kroz Hrvatsku. Mi ćemo doći do cilja gdje smo mi za nas. A ako oni sve blokiraju, onda su oni blokirali granice, nismo mi. Jer neko nas puste da prođemo, cesta je čista. Oni blokiraju, ne blokiramo mi, ne blokira policija. I policija se nalazi u nezgodnoj situaciji. U šatoru smo sa predstavnicima armije Bosne i Hercegovine rekli da ćemo blokirati određene točke. Rečeno je granice, institucije, stranke. Niko, drago, nije u Sarajevu potvrdio da ćemo mi blokirati Bijaču i Goricu. Možda je bilo rečeno, ali to nije potvrđeno. Zašto? Jer mi kao podružnica svaka u županiji Zapadno-Hercegovačkoj je samostalna pravna osoba, ima svog predsjednika, njega biraju i smjenjuju njihovi članovi, znači njihova volja. A normalno mi vodimo računa da svaka podružnica surađuje s drugom podružnicom, dogovaraju se zajednički šta je najbolje, šta je najučinkovitije. U tom smislu i prije i danas i zauvijek bilo je nesuglasja u nekim dijelovima. Znači kad se blokiraju granice, granični prijelazi, trebaju ljudi da shvate jesmo li identificirali krivca i jesmo li polučili najbolji učinak. Kad bi ja znao i vi ovdje znali da blokadom Bijače i Gorice mi polučujemo najveći uspjeh i identificiramo krivce do kože, ja prvi sam za to. Ali tvrdim vam, dugo sam razmišljao, nije glavni krivac na graničnim prijelazima, to tvrdim životom. Premda robni promet ima uske veze s političarima u vlastima. Za mene, pred Bogom i pred ljudima, kažem vam, glavni su krivci vladajuća koalicija u Federaciji Bosne i Hercegovine. To je SDA, SBB i HDZ. HDZ uvijek stane na treće mjesto, rekao sam vam, jer su poduzeli određene mjere i aktivnosti da se mi dočepamo naših prava. Međutim, danas, večeras, moramo ih tretirati da nisu usvojili naše zaključke da se održi sjednica. Identificirali smo, znači, i krivice te stranke. A morate znati da SDA, ministar je njihov Salko Bukvarević, branitelja. SDA, predsjednik Edin Mušić, koji neće da zakaže sjednicu, iako je HDZ tražio, iako je SDP, DF i 90-ka tražili, iako smo mi tražili, branitelji, Edin Mušić neće. Znači, glavni krivac koga smo razgolili do kože, to je Edin Mušić, SDA i Salko Bukvarević.
Zašto da mi ne idemo prema glavnim krivcima? Gdje se oni nalaze? Gdje je sjedište? Ja vam tvrdim, sjedište SDA u Sarajevu, SBB u Sarajevu, HDZ u Mostaru. Imaju oni pobočne neke linije odlučivanja. Vi znate da jedno srce kuca zato što dolaze do njega krvne žile. Ako mi ne možemo udariti na srce, mi možemo na krvne žile. U tom smislu, ove tri podružnice su drago odlučile da udarimo na krvne žile. Šta to znači? Ti si spomenuo ovdje prelijevanje. Nemamo mi ništa protiv prelijevanja branitelja. Podružnica Ljubuški je odlučila blokirati Birču. Ko kaže da mi nećemo doći vama određen dio ljudi ili se priključiti vama u određenom dijelu dana. Ali mi smo odlučili, baš smo tako mi rukovodstvo odlučili, da udarimo bliže srcu. A mi ne udaramo bliže srcu iz razloga bezveznog. Imamo za to razloga. Kad je u Mostaru se pojavilo do 100 branitelja kod HDZ-a Bosne i Hercegovine, ja sam dobio informacije da je došlo do Junkera, do Kolinde, do Plenkovića. Ono je bio šok, ono je bilo iznenađenje. Niko nikad nije prije nas otišao u Mostar, blokirao HDZ. A mi smo došli ispred HDZ. Šta je se dogodilo? Mladen Begić nas je uveo u HNS. Pridna mi je 15 minuta zvao Mladena Boškovića do predsjedatelja i rekao mu šta tražimo. Mi smo tražili hitnu sjednicu. Mladen Bošković je telefon pred nama rekao, mi danas u 16 imamo sastanak, tražit ćemo. I zaista je to traženo. Primorali smo i onog dana da traže zakazivanje sjednice HDZ-a. I oni su je pripremili zahtjeve, ali do sjednice nije došlo zato što je na idućoj sjednici Damir Mašić ispred SDP-a uvalio amandman, kidaju se prefiksi Hrvatske, Herce, Bosne i Šume i sjednica prekinuta, HDZ napustio. Tako da vi znate malo kronologiju događanja. Stoga ćete vi, moji poštovani branitelji Širokog Brijega, ovdje večeras vino odrediti kao i druge podružnice, šta bi vi željeli da se udari? Identificirali smo krivce, znači te tri stranke. Znamo mjesta, lokalitete gdje možemo otići, tražiti svoja prava, a isto tako nazvali smo prosvjedi u pokretu. Ako se dogovorimo tako o prosvjedi u pokretu, mi možemo doći od Bijače, možemo doći, neću nabrajati jer oni to snimaju, to slušaju, ali neka bude iznenađenje. A vi razmislite, ljudi moji, i da se mi pojavimo, poslušamo instrukciju iz Ljubuškog u Gorici. Vi to razmislite o tom. Pojavit ćemo se u Gorici sutra mi. Dobro, razmislite. Na obijači se pojavit naši branitelji sa vječnom vatrom, svijećama i zastavom HVO. Ja dragi kažem, misliš ti drago da oni neće pogledati svijeće i zastave HVO? Tvrdim vam da dođu do vas ako nema drugog načina da zaobiđu te zastave, doći oni do vas, pogledat će vam zastave HVO. Doće do čega će doći. Da se bojimo, nema mi šta bojati. Ako treba rokat, rokat ćemo se. Međutim, efekt. Kakav proizvodimo efekt? Učinak. Nas učinak interesira. Tvrdi vam, u Mostaru smo polučili najveći učinak kad nas je bilo 100 HDZ. Molio sam pripadnike armije danas i jučer da blokiraju SDA, ako Boga sam im molio. Imam poruku, obećali su mi bili. Kuda me sunce s nebesa ogrijalo kad su mi obećali blokirati SDA. Danas vidim kao nisu spremni, kaže, ne može se to. Pa vi razmislite malo. Svima vam kažem da oni blokiraju SDA, SBB, a mi uradimo ove krvne žive do srca, naše. Svima vam kažem, ovdje mi prolazimo, ljudi. Mi prolazimo. Te tri stranke imaju sve u svojim rukama. Mogu blejati SDP, DF i 90 koliko god hoće, mogu blejati. Ovi odlučuju. Tako je bilo do sad, tako će biti i osad. Drago je bio svjedok, vidjeli smo kako se igraju u zastupničkom domu i u domu naroda, kako se igraju sa oporbom i zajebaju islamom. A to je zato
što niko te tri stranke nije nagazio osim nas. Ja sam spreman isto da nagazimo HDZ. Nek dobro slušaju. Pitaćemo i nešto. Zašto nisu tražili sjednicu? Oni reknu, mi se kao ne pitamo. Znaju, se ne pitaju, morate znati konstelaciju odnosa zastupnički dom, 98 zastupnika, HDZ 12, 94, to je 16 u odnosu na 98. Ali mi smo od HDZ-a tražili samo da traže sjednicu. Nisu je tražili. A mi ćemo upravo od njih sutra tražiti odgovore zašto je nisu tražili. A da su ovi iz Bosne, nećemo ništa govoriti kakva je relacija Bosna i to. Sutra ćemo video linkom Zvonko vidjeti šta su oni napravili u pogledu svega. Morate i ovo znati da imam informacije, drago, ne znaš li ti, ali neću širiti ovdje defetizam, da postoji mogućnost da Izačice ne blokira i da se Posavska županija Orašje ne blokira. To ja imam informacije s druge strane. A to šta će se blokirati, Sarajevo stoji, Ščijska petlja u Tuzli stoji, Zeničko-Dobojska županija stoji, a u Sarajevu vidjet ćemo šta će napraviti, šta će uraditi. A isto tako neće SDA SBB. Tako da znate vi s čime se mi hrvemo i šta radimo. A ukoliko se dogodi da mi prema HDZ-u poduzmemo određene korake, ljudske, pravedne, i oni prema SDA SBB, e onda ćemo se prikostiti, kažete vlado šta smo govorili. Nakon blokade graničnog prijelaza Bijače 28.2. gdje su naši predstavnici došli do graničnog prijelaza da vidi kako se događanje događaju na Bijači, nas desetak, dok su ostali naši članovi spremili kući i da budu u priču i za sve eventualne pokrete, znači prosjede, gdje bi god trebalo i ako treba je prema Sarajevo, oni su bili u pričuvi, ja, Vihoslav Dragoja i određeni ljudi, evo Vinko, otišli smo na Bijaču, gdje smo doživjeli neugodne scene, gdje smo prozvani izdajnicima, gdje su nas doživjeli tako, gdje su smatrali da nismo uopće trebali ići na sastanak s Begićom, Vihoslavom, ovim ministrom Begićom, Mladenom, to smo sve u video prilogu objasnili, da bi meni gospodin Drago Grbovac tu večer rekao nakon mog priopćenja sa sjednice s ministrom Begićom kako će podružnica Ljubuški i udruga za brojni branitelji i borci demantirati moje priopćenje. Ja sam rekao gospodinu Dragu Grbovacu, vi mene demantirajte, a demantirat ću ja vas. I ovdje sad to je se dogodilo, kad sam ja došao u kući, na Ljubuškom info je objavljen demant njihov na moje priopćenje, istinito sa ministrom koji su zabilježili mediji. Ja sam dao priopćenje za medije. Nakon toga, moga priopćenja za medije, doživio sam neviđenu hajku sa svih strana. Vjernik sam, katolik sam, ljudima opraštam. Međutim, nisam mogao vjerovati svojim očima kakve metode koriste ljudi na Ljubuškom portalu Info, zbog čega sam ja u konzultaciji sa nekoliko odvjetnika odlučio tužiti portal Ljubuški info i neću imenovati osobu koja je iznijela na portalu Ljubuški info o meni laži, gnusobe, nazivajući me lažovom, prevarantom i kako se lažno predstavljam. Da nisam nikakav predsjednik udruge za borbu protiv ŽZH i da je to kazneno djelo, zaista je kazneno djelo lažno predstavljanje, a isto tako poručio bi to gospodinu kojeg neću imenovati, kako je kazneno djelo klevete, što ću ja na sudu dokazati. E sad u tom smislu nećemo duljiti. Ja bih javnosti pročitao na brzinu rezime jedne odluke iz 2008. godine gdje sam ja izabran legalno za predsjednika udruge zaboravljeni branitelji Županije Zapadno-Hercegovačke na kojoj su bili ovi ljudi plus Drago Grbovac i Franjo Hrstić. Tako da javno znade da sam ja izabran, a ja zaista nisam verificiran u Skupštini Županije Zapadno-Hercegovačke nisu izvršene promjene iz razloga što pojedini od ovih ljudi su se rotirali i nikad nisu dolazili, ali svi moraju znati i ovaj što mene plati, kako je odluka Skupštine obvezujuća, iznad svega, iznad suda, iznad zakona, jer ju je donijela Skupština. Neka ljudi znaju, a vi ćete, mili, usikat ovo, da ljudi znaju što se radi i kako se radi. Znači, na sjednici od 2008. donešena odluka o izboru novih radnih tijela udruge za predsjednika Skupštine i predsjednika udruge izabran je gospodin Vlado Marušić
iz Širokog Brijega, za do predsjednika, a ujedno do predsjednika udruge, do predsjednika Skupštine i do predsjednika izabranje gospodin Ante Leko iz Posušja, za tajnika Skupštine i tajnika udruge izabranje Veljko Vukojević iz Ušog, za predsjednika upravnog odbora izabranje gospodin Dragan Glavaš iz Gruda, a za redovne članove izabrani su Ljubo Pavković iz Posušja, Enes Markić iz Širokog Brijega i Jozo Ančić iz Gruda i Srećko Nosić iz Ljuškog. E, s obzirom da pojedini ovi članovi nisu dolazili, nismo mogli izvršiti verifikaciju u Skupštini, nismo to ni uradili. Međutim, sad bi ja, znači ovim će se pozabaviti sud nadležni, koji bude nadležan. Sad bi pitao gospodina Antu Leku, svog dopredsjednika, od tada, da malo javnosti rekne, pojasni, da li sam ja, da li se ja lažno predstavljam, da li je ova odluka donešena zakonito, šta je bilo na toj skupštini i je li se itko od nazočnih, što sam ja pozvao, usprotivio mom odabiru njegovom i ostalim ljudi. Izvolite, Ante. Ja sam Ante Leko, da se predstavim, dopredsjednik županijske organizacije za borbu branitelja i dopredsjednik Poške podružnice za borbu branitelja. Znači, negdje 2016, negdje u 8. mjesecu, usjet događanja koji se prethodila tome da je Drago Grbovac imenovan i postao predsjednik na razini federacije udruge borci i branitelji, došlo je do potrebe da se na županijskoj razini zbog duplanja funkcija izaberu novi ljudi. Na toj skupštini koja je održana u Grudama je bilo prisutno, mislim da je bilo najmanje, svi su bili predstavnici zastupljeni iz Ljubuškog, Posušja, Širokog i Gruda, mislim da je bilo najmanje više od 10 predstavnika, je to tako dogovoreno, gdje je došlo do ovih prijedloga, slijedom tih prijedloga je predloženo da se za predsjednika županijske organizacije izabere gospodin Vlado Marušić, za njegova dopredsjednika moja malenkost Ante Leko, za tajnika Vice Vukojević, za Veljko Vukojević, i ja moram ovdje naglasiti da su te odluke donešene jednoglasno. Kod izglasavanja te odluka, za doslovno sam svjedok i fizički su digli ruke i gospodin Drago Grbovac i gospodin Franjo Hrstić. Ja ne bi dužio o ovomu, ja samo potvrdio da se ja smatram, dok me ne smijene, tako se smatra i gospodin Vlado Marušić, legitimno i legalno izabranim ja do predsjednika, ovom predsjedniku. Mandat za nas smjene ima samo skupština. Nikakvi Drage Grbavci, jer oni pripadaju potpuno drugoj razini. Ne pripadaju toj razini. To što mogu, i mislim, i ima ovdje što pomenu, žao mi je što su ti ljudi pribjegli metodama preko nekih portala koje ja uopće ne uvažavam, posebno portale, da to moram reći, da su ljudi pribjegli tim metodama, blatiti ljude, moraju znati, to je već naglašeno od predsjednika podružnice i mog predsjednika podružnice, da nema namećanja mišljenja. Ne može se nametiti mišljenje, ne može se rukovoditi tako, bez koordinacije. Ne znam, ja još jednom ponavljam, žao mi je što ovdje napadnut Vlado Marušić bez ikakva povoda, to se odnosi i na mene, pa sad ja sad, znači ponavljam još jednom, gospodin Vlado Marušić s tim i ja smo legitimno i legalno izabrani predsjednici. I nas može samo raspustiti skupština, ne takozvani i samozvani. To ponavljam radi javnost da zna ko je mene. Nije posebno stalo do te funkcije, ali tek toliko da se zna da to ne bi bilo ona, uopće to nije funkcija, to je više žrtva, nije funkcija nego žrtva, ali da se zna, i ja ponavljam ponovo i još dva put, tri put, da posebno prijatelju Ljubuškom čuju da su njihovi predstavnici i Drago Grbovac i Franjo Hrsti doslovno ovako odili ruku, malo to nek se to zabilježi, da ono što oni sad pričaju nek iđe na njihovu savjest, i ja to toliko. Povodom svih ovih događanja, nakon 28. drugog blaćenja, sramoćenja, ponižavanja, u organizaciji Udruge za borbu branitelja podružnica Čitluk, gdje je bio moderator sastanka Marijan Bulić, predsjednik te podružnice, organiziran je sastanak u Čitluku svih podružnica
iz ŽZH, čak i Ljubuškog, na kojem su prisutni bili Drago Grbavac, Franjo Fresi, još Darinko Boto, predsjednik podružnice novoizabrani, i još neki ljudi iz Ljubuškog, predstavnici Čapine i ove tri podružnice, i čak Željko Dujić, predsjednik podružnice Jablanca, udruge Zaboravljeni branitelji, da se neke stvari nejasnoće povodom natpisa, blaćenja i ostaloga razjasne na tom sastanku. Pa bih ja sad stoga molio gospodina Vjekoslava Dragoju da on u kratkim crtama objasni javnosti i ljudima što je se događalo, zašto je uopće taj sastanak organiziran u Čitluku i konkretno da li je se ili se išta dogovorilo na tom sastanku. Izvolite Vjekoslava. Evo ponovo da se uključim u ovu raspravu večeras, da se razjasne neke činjenice i da se istina zna. Znači, nama je uvijek u cilju da se istina prava zna. Nije nam cilj da se nešto prešuti, za mene je laganje ili prešućivanje bitnih činjenica ista stvar. I zbog toga je održan sastanak, mogu reći, iz tri županije, predstavnika iz tri županije naše udruge Zaboravljeni branitelji, gdje na toj sjednici svak je imao priliku da iznese činjenice i argumente, što smo i učinili povodom ovih zadnjih prosvjeda. Znači, tu smo na toj sjednici htjeli da svaki član ili predstavnik svoje podružnice bude svjesan svog načina djelovanja ili odlučivanja na nivou svoje podružnice. U prvom redu mora biti svjesan statuta, propisa, na koji način se odluke donose, što je očito u ovim zadnjim prosvjedima većini nije bilo jasno. Pogotovo možda nekim novom rukovodstvu određenih podružnica koji nisu možda imali vremena ili nisu htjeli ni vidjeti taj statut i kako se u biti to sve dešava i donose odluke. Ja bih još jednom ponovio. Što se tiče kampa heroja i odluka na tim razinama koordinacije udruga između armije i HVO, nikada se nije išlo redoslijedno. Znači, da smo odredili, u stvari održali sastanke podružnica i da smo onda iznijeli stav podružnica ili županijske stavove, pa da smo onda tek odlučivali u kampu heroja ili na drugom mjestu onaj konačne odluke. Ne. Znači, nije to taj redoslijed, nego je obratnim redoslijedom se išlo, pa tako da je došlo do namećanja mišljenja jedne podružnice i zahtijevanja da se to mišljenje prihvate i ostale podružnice. Znači, to je prekršen jednostavno taj protokol i statut i način dešavanja i odlučivanja. Tako da zaista ne može se reći u ovoj priči da je odluka bila u kampu heroja, to ispravno nazvati prijedlozi. I zaista na tim prijedlozima je bilo iznešeno više mogućnosti. Mi smo pratili taj dan zbivanja i dešavanja. Taj dan, ama baš ni jedan granični prijelaz nije blokiran. Niti jedan. U prvom redu mišljenje i stav našega članstva da treba ići pred institucije one koje nam ne daju naša prava. To je legitiman način traženja svojih prava. Neke općine ili podružnice ili udruženja armije Bosne i Hercegovine su odlučili se za blokadu prometnica. Mi, evo, poslije svega, znači, vidjeli smo kroz medije i svjedočenje nekih naših suradnika, u ovom slučaju Kličića Majora iz Bihaća, gdje čovjek javno, to može svak vidjeti, na portalu iznosi stvarna dešavanja, izbivanja i njihove odluke. Znači, u tomu svemu se može vidjeti da je se tokom dana svašta nešto mijenjalo i dešavalo i mijenjale se odluke, da je tu po njegovoj izjavi čak i politika imala svoje prste umješane i da je se to neplanirano neke stvari događanja dešavalo. Ali o tom potom. Znači, mi smo htjeli u Čitluku da jasno raščistimo oči, a oči, što se kaže, jedan drugome, šta ima da kaže, ne da se prepucavaju preko portala, preko medija i tako dalje. Imao je tu priliku svak reći ono što smatra da je ispravno ili ono što je istina. Tom prilikom također je
utvrđeno ili zaključeno od većine prisutnih da je se zaista negirala, u stvari prešućivala istina. Ja sam i osobno rekao dragi Grbavcu, predsjedniku boraca, zaboravljenih branitelja, koji apsolutno nikakve ovlasti ingerencije nema nad našim županijskim ili općinskim podružnicama. Svaka podružnica je pravna osoba za sebe i donosi odluke, malo pre smo rekli, znamo kako. Ali očito ta istina ne može doprijeti do nekoga. I na tom sastanku u Čitluku otvoreno sam pitao drage Grbavca zašto je sam dolazio na sastanke u Grude i Široki Brijeg. I tvrdio sam pred 50 svjedoka ili 40, nebitno je, i vi ste zapisali medijski, opet ću ponoviti. Znači, ovo pričam zato što su to činjenice i dokazi. Rekao, ako nijedan granični prijelaz ne bude blokiran, nećemo ni mi. To provjerite i molim da se to stavi i objavi. Barem taj njegov isječak, njegova izjava. Međutim, na tom sastanku on to negira. Ili prešućuje. Prešućuje činjenicu objede i napade na gospodina Marušića da nelegalno predstavlja udrugu na županijskoj razini. Evo, sad smo ovdje, svi, ja sam bio na toj skupštini koja je održana u Grudama i svjedok, kao i gospodin Leko i ostali ljudi, ovo mogu posvjedočiti. On je prešućivao i tajnik boraca Frano Hrstić. Znači, prešućuju istinu, prešućuju činjenice s ciljem da stave pomutnu ili da nekoga oblate, da mu nanesu štetu. To nije ljudski. Mi smo na tom sastanku u Čitluku raspravili, iznijeli činjenice i dokaze što je većina članova ili prisutnih u Čitluku mogla vidjeti, imati uvid, isto kao i baš mediji i cijela javnost. Znači, ovo su ozbiljna događanja, ovo su ozbiljne tvrdnje, ozbiljne činjenice, istina je na stolu. Nema zakulisnih igara. A nametanje mišljenja podružnice Ljubuški ostalim podružnicama nemaju to pravo. Nemaju to pravo i nisu u pravu. Mi smo do sada peta godina cijelo vrijeme radili u nekoj koordinaciji. Nekada su se mišljenja ili odluke između podružnica poklapale, a nekada i nisu. Ali nikako pravo, ni pravno, ni moralno nemaju jedna podružnica nad drugom. Nemaju pravo nametati, nemaju pravo kriti istinu, prešućivati istinu, a kamoli iznositi neistine i blaćenje. Znači, taj sastanak u Čitluku je rasvijetljeno između nas, članova, ili općina, ili županija, udruge zaboravljenih branitelja. Istina je na strani ljudi koji imaju argumente, koji imaju dokaze. A mi smo ti. Hvala lijepo. Iz izlaganja predstavnika udruge zaboravljenih branitelja ovih općina razvidno je jasno kako je neka služba tajna, to tvrdim odgovorno, ubacila kost između zaboravljenih branitelja, koju su prihvatili malovjerni, malodušni ljudi, ali opet pominjen, ja im opraštam sve uvrede, objede na svoj račun nas, da smo kukavice i zajce, ja im sve opraštam. Međutim, sudski ćemo neke stvari rješavati. Međutim, dužan sam radi ljudi, radi javnosti reći isto. Što je gospodin Dragoja rekao, gospodin Sead Kličić Major, moj suradnik od početka, naš suradnik Drage Grbavca u borbi za provedbu rezolucije branitelja. Je na portalu Faktor Ba dao uživo izjavu gdje kaže da su izmanipulirani od koordinacije braniteljskih udruga, da su spremljeni na Bogošćansku petlju, a njihova ljudstvo, njihovi branitelji krenuli su pred institucije. Naši zahtjevi ove tri podružnice su kompatibilni sa gospodinom Sejanom Kličićom, majorom 5. korpusa, kompatibilni su sa
udrugom zaboravljenih branitelja Posavske županije Antom Bautića, koji me od 28. drugog zove stalno i govori: Vlado, ja sam s vama, mi smo s vama. Kompatibilni su sa gospodinom Zlatkom Suvajcom, predsjednikom udruge zaboravljenih branitelja borci BiH Zeničko-Dobojskog kantona i županije, tako da ljudi znaju da smo mi u koordinaciji sa ljudima koji slušaju, koji poštivaju koordinaciju, ne nametanje tuđih stavova, a podružnica Ljubuški i njezino rukovodstvo udruge zaboravljeni branitelji borci svakodnevno blate sva nastojanja za rješavanje pitanja razvojačenih branitelja u institucijama, što je naš stav odavno. Doduše, bili smo i mi učesnici blokada granica, Bijače i Gorice, ali neka ljudi znaju, ljudstvo ove tri podružnice je nakon tih sastanaka odlučilo da neće više ići u blokadu Gorice iz razloga učinkovitosti. Shvatili su u suradnji koordinaciji sa pripadnicima armije Bosne i Hercegovine i naše tri podružnice kako su učinkovitija, puno bolja učinkovitija sredstva u institucijama i eventualno pred institucijama zakonodavne izvršne vlasti. Dakle, to smo rezimirali. Ja bih želio ovaj put staviti poklopac u ime svih nas, pošto sam na čelu udruge za branitelje ŽZH, da stavimo točku na i na ovo pitanje jednom za svakda, više se ne oglašavati, više ne govoriti. Međutim, opet sam dužan postaviti pitanje svima, pa nek se izjasne. Kako dalje i što dalje? Kako naši predstavnici zaboravljenih branitelja vide ovu borbu dalje? Ja ću samo jednu rečenicu pa ću završiti. Rezolucija branitelja je neupitna. Nijedna od ovih podružnica i Tomislavgrad i Čitluk i ove koje sam nabrojao, koje su s nama, koje poštivaju nas i naše odluke, ne odustaje od rezolucije branitelja i njezine ti tri točke jedinstvenog registra branitelja, braniteljskog dodatka, i da se stavi zakon o udrugom poslu značaja dnevni red. Sad ćemo još žešće prionuti na taj posao i tražiti institucijama vlast i naša prava u strankama koje odlučuju o našoj sudbini, o sudbini armije Bosne i Hercegovine. Nećemo blokirati granice, jer to nije učinkovito. Znači, još žešće idemo, rezolucija branitelja je neupitna. Premda će neki vjerovatno pokušati nas prozvat da smo izdali rezoluciju branitelja, jer ja gledam unaprijed pet koraka, pet poteza, vučem, igram dobro šaha. Zato bi sad molio naše predstavnike da kažu, vezano za rezoluciju, da li će još žešće prionuti, kao što sam ja rekao, na usvajanje u institucijama i kakvi su planovi svake podružnice ponaosob nadalje. Vjekoslave, možete vi. Što se tiče podružnice Posušje, mogu reći komotno u ime svojih članova i na zadnjoj sjednici, podrška do konačnog usvajanja rezolucije je neupitna sa naše strane što se tiče podružnice Posušje. Također bih još samo kratko rekao da našim suradnicima, kolegama iz armije Bosne i Hercegovine ne slušaju spinove i podmetanja od strane podružnice Ljubuški, jer oni nisu većina u našoj županiji. Kao što vidite, ovdje smo nas tri općine iz naše županije većina, a također što se tiče ostalih podružnica zaboravljenih branitelja, većina je za rezoluciju, većina je za prave načine traženja pravde u institucijama, to jest pred institucijama. Nikakve, gospodo, izdaje nije bilo, niti će biti. Do konačne pobjede uz rezoluciju smo do zadnjega sekunda. Mi ostajemo svi, znači, u dogovoru za rezoluciju do kraja, znači samo na način kako smo već iznijeli, znači nema preglasavanja, nema namatanja volje drugima, znači kako svak odluči na svom nivou da se tako ide dalje. A i u saradnji s kim se hoće, jel? A ovo, znači do kraja, dok se rezolucija izglasa, svi ostajemo za. Vičerašnji naše prijatelji i kolege, ja ih mogu sad nazvat kao i dušmanima, to je blaga riječ, i krunarima, i oni su ušli u septičku. I kad se uđe u septičku, ne dodaje se štap, nego se viče, viče, ne talasaj, i ja bi stojim završio. To je najnježnije što mogu reći, a svaka čast, tako je se umiješao, rekao tamo drugi, treći. Podrška rezolucije? Podrška rezolucije je nemena, to mogu stalno ponavljati.
neće nas u tomu niko zaustaviti, bez obzira na sve ove spinove i razne laži.